Za čokoladnu smjesu potrebni su mljeveni keksi, sitno narezana čokolada, šećer u prahu, svježe kuhana kava, kakao i rum. U posudu staviti kekse, šećer i kakao te promiješati. Kavu dodati čokoladi i miješati dok se ne rastopi. Kada se rastopi, umiješati rum. Tekuću smjesu dodati suhoj smjesi te miješati dok se ne objedini. Za kokos smjesu potrebno je šećer u prahu, masa sobne temperature i kokosovo brašno. U posudu umiješati maslac i šećer te miksati dok se ne objedini. Zatim dodati kokos i ponovo miješati. Na kraju sa silikonskom špatulom objediniti u kuglu. Kao podlogu za valjanje i rolanje koristit ćemo celofan. Uzeti pola čokoladne smjese i rukama oblikovati u pravokutni oblik te staviti između celofana. Za vrijeme valjanja stvarat će se na ravnine, stoga je potrebno smjesu povremeno odvojiti od celofana kako bi bila glatka. Razvaljati u što pravilniji pravokutnik na debljinu otprilike 5 mm. Po potrebi se može dorađivati rezanjem rubova razvaljane smjese i dodati na druge dijelove smjese kako bi bio pravilniji pravokutnik, a time i cijela rolada. Na razvaljanu čokoladnu smjesu nožem razmazati pola kokosove smjese u tankom sloju po cijeloj površini, pri čemu ne smije biti deblje od čokoladne smjese. Za rolanje primimo celofan blizu ruba roladice i njime objema rukama započinjemo sa rolanjem, pri čemu prstima pomažemo savijeti početak rolade kako kasnije ne bi imala rupe u sredini. Postupak ponavljamo sve dok ne zarolamo do kraja. Na kraju prstima zakladimo spoj kako se rolada ne bi odvajala. Za rolanu roladu stavite u hladnjak na 30 minuta. Krajevi rolade obično su nepravilni pa se pri rezanju odrežu u većem komadu, a ostatak narežemo na debljinu od 5 mm.